Poštovani gledatelji YouTube kanala Mladifest Hrvatska, mi smo dakle na petom Mladifestu u Hrvatskoj, u Župi Svetog Kvirina u Sisku, treći dan. Upravo je svjedočila Jana Radeljak, poduzetnica, evo tako je išla najava. Pa, dobar dan. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Hvala što ste se odazvali. Evo, dajte nam recite na početku, kako ste se odlučili doći ovdje na Mladifest u Sisak, što vas je potaklo? Pa prvo me potakao poziv organizatora, ali zapravo evo kao što sam u svom svjedočanstvu rekla, odlučila sam da trebam i na ovom polju, osim na poslovom, biti poduzetna. I kao što je Marija rekla da, tako da i ja kažem da na ovaj poziv. I zapravo jako mi je drago jer sam nekako kroz pripremu ovu, često budeći se zadnjih nekoliko dana u 5 ujutro kako bi mogla biti u tišini i zapravo razmatrati o cijelom ovom govoru što želim reći, zapravo sam preispitala svoj poduzetnički identitet i svoju poduzetničku priču nekako presložila i zapravo se obnovila. Tako da evo, hvala organizatorima na ovom pozivu. Ovo je za mene zbilja evo i osobna i poduzetnička duhovna obnova. Evo, malo smo sad razgovarali ovoga, pa smo se dotakli teme mladih, medija. Što poručiti danas mladima, evo, koji su sa svih strana mogućih ovoga informirani? Evo, kako malo spojiti mladost i vjeru? Pa mladost i vjeru, evo, zapravo samo se malo okrenuti oko sebe, doći evo recimo iduće godine još u većem broju na ovaj Mladifest i na različita druga događanja koja evo stvarno u Hrvatskoj zadnjih godina se zbilja ta nekakva vjernička mlada scena budi. I evo, svjedočili smo i ove godine različitim velikim događanjima, koncertima i evo, još ih je u najavi nekoliko u Hrvatskoj. Tako da sva ta događanja nekako vidjeti kako se mladi okupljaju, kako su radosni. Ja kad sam bila mlada, zapravo me uvijek na prijateljima i na slučajnim prolaznicima, recimo u crkvi koje bi vidjela, nekako me uvijek zaintrigirala ta radost na njihovom licu. Uvijek sam se razmišljala, pa ja želim biti tako radosna. I evo, to je ono što ja zapravo želim isto u svijetu kad sam zapravo najviše evangelizirati sa tom radošću. I u svijetu i u svojoj obitelji kao majka biti radosna i strpljiva sa svojom djecom i sa suprugom, imati radostan dom, jer mislim da zbilja nema većeg svjedočanstva nego kod nas kršćana biti radosni. Evo, mislim da se onda ta svjetlost može vidjeti na našem licu i možemo ju donijeti bilo gdje drugdje. Evo, kako ste se osjećali na ovom Mladifestu, evo, za vrijeme svjedočenja? Kako vam je iskustvo ovog Hrvatskog Mladifesta? Pa jako lijepo, zapravo lijepo je vidjeti na licima drugih da te pozorno slušaju i lijepo je vidjeti da se prepoznaju po njihovim gestama u nekim riječima u kojima govorim. I evo, baš nisam nikad bila u Sisku, tako da mi je baš lijepo biti ovdje i evo, prošetati se malo, tako da veselim se ostatku programa i veselim se razgovoru sa drugim ljudima. Hvala na kratkom razgovoru. Ništa, hvala vama.